Oni su stranka koja je mukotrpno sebe pokušala izgraditi iz pokreta. Za pokret je, za razliku od stranke, karakteristično ne samo to da je labavo organiziran, nego i to da ima labave koncepte vrijednosti, koje su bili, tako da kažemo, potpuno neprecizni u javnosti i što je s jedne strane stranci olakšalo stvari. Recimo, vi ste imali situaciju da imate kršćansko-demokratsku stranku u kojoj dvoje predsjednika stranke su bili razvedene osobe. Ili stranku u kojoj se kršćansko-demokratsku ozbiljno raspravlja o tomu da gospodin Hasanbegović, koji je vjernik musliman, bude njezin predsjednik. Ja sam u jednom trenutku rekao da je to po mom sudu nemoguće, pa su me napali da sprečavam svojim iskazima muslimanima političku aktivnost. Ja sam međutim bio rekao u drugoj rečenici, gospodin Hasanbegović može biti predsjednik SDP-a, teoretski govoreći liberala ili Mosta ili bilo koje stranke, koja se ne smatra kršćansko-demokratskom. Dakle, za njih je kršćansko-demokratska oznaka nešto što je, tako da kažemo, dodatak uz riječ Hrvati. Za njih je to isto znači. Mi smo, dakle, hrvatska stranka, to za njih znači kršćansko-demokratska katolička stranka nasuprot pravoslavnoj opciji koja nije hrvatska i na tomu oni ne čine doista puno. To se vidjelo recimo sa Istanbulskom konvencijom, za koju ja mislim da je naravno dobro da je prihvaćena, iako ne mislim da je Bog zna kako važna, ali ispala nekim objektom svjetonazorskih prijepora. Međutim, to nije kršćansko-demokratska pozicija. O tom nema spora. Da kako da stranka svaka u praksi umjereno do neke mjere, dakle, napušta svoja čvrsta temeljna, dakle, svjetonazorska polazišta, ali tada se to čini sa nekim obrazloženjem, sa nekom isprikom, naime sa nekom naznakom javnosti da mi znamo da to nije kršćansko-demokratska pozicija, ali u danim okolnostima to nam se čini recimo manjim zlom ili nešto slično, što opet nije baš sukladno onom što su pape tražili, Ivan Pavao II i neki drugi pape, ali barem liči na suvislo ponašanje. Ovdje nema ni toga. Da, istina.